Petica HRV-a. 5-minutna emisija u kojoj govorimo o raznim važnim i zanimljivim temama. Petica HRV-a. Dobar vam dan, poštovani slušatelji. Današnju peticu smo posvetili Međunarodnom tjednu braka koji se obilježava svake godine u svijetu i u našoj domovini od 7. do 14. veljače. Tjedan protječe uz niz događanja, a sve sa svrhom povećanja kvalitete bračnih odnosa, te se nastoji osnažiti pozitivni utjecaj na razvoj društva u cjelini, jer vjernost je predanost. Ispred Udruge za razvoj civilnog društva Fokus više ćemo čuti od naše gošće, gospođe Danijele Majetić. Što je tjedan braka, od kuda dolazi i kako se obilježava? Tjedan braka je dio međunarodne inicijative Marriage Week International koja se od 1997. godine održava u više od 20 zemalja svijeta kako bi se u tom vremenu od 7. do 14. veljače održao niz događaja kojima bi se proslavio brak i osnažili parovi u svojem međusobnom savezu i predanosti. Inicijativu su pokrenuli Richard i Maria Ken iz Velike Britanije nakon što su od poznanika saznali da se razvode, a razlog rastave je bio ne jedan od ona 3 velika, financije, nevjera, neplodnost, već to da su se jednostavno udaljili jedno od drugog. Zaključili su da treba poduzeti preventivne mjere kako bi se dobili skladni i čvrsti brakovi, te tako i zdrave obitelji. Od tada se tjedan braka održava u više od 20 zemalja svijeta s više od 2 miliona sudionika svake godine. U Hrvatskoj se tjedan braka obilježava od 2015. godine, a pokretač je Udruga Fokus iz Zagreba i njen ogranak Obiteljski život, čiji je moto upravo taj: čvrsti brakovi, zdrave obitelji. Obiteljski život radi bračna i predbračna savjetovanja, održava seminare i bračne konferencije s ciljem povećanja kvalitete bračnih odnosa i njihovog pozitivnog utjecaja na obitelj i društvo u kojem živimo. Dobro je za spomenuti da se u mnogim europskim zemljama tjedan braka održava uz visoko pokroviteljstvo dužnosnika, na primjer premijera, prvih dama, sudaca ustavnih sudova, tako da je primjerice u Irskoj 2010. godine tjedan braka otvorila i sama njihova predsjednica. Kako se uključiti u tjedan braka i što nam kažu statistike? U obilježavanje tjedna braka u Hrvatskoj mogu se uključiti bračni parovi kao pojedinci, udruge, obrtnici, tvrtke, vjerske zajednice te svi ostali koji podržavaju iste ciljeve i vrijednosti braka. Na web stranici tjedanbraka.org mogu se naći ideje kako se uključiti u ovu inicijativu. Kad shvatite prirodu inicijative, onda je možete i prijaviti. Prošle godine je u Hrvatskoj u proslavu tjedna braka bilo uključeno 16 gradova s oko 2000 sudionika. Bilo je tu organiziranja tribina na temu braka, raznih predavanja, radionica, seminara, druženja bračnih parova, gledanja romantičnih filmova, organiziranja romantičnih večera, popusta u restoranima, knjižarama, putničkim agencijama, obnova bračnih zavjeta u crkvama, pa čak i odgađanja brakorazvodnih parnica u tom periodu s namjerom ponovnog savjetovanja i spašavanja braka. Statistike kažu da se u Hrvatskoj kao i u većini europskih zemalja svaki 3. brak raspada, te da je broj razvoda bio u porastu sve do 2015. godine, kada je, kažu, po prvi puta unazad 10 godina zabilježen drastičan pad broja razvoda od čak 8,5%. I to kažu sa 6570 na 6010 razvoda. Također je i broj sklopljenih brakova u porastu. Recite nam gdje se može uključiti na našem području u obilježavanje tjedna braka. Na web stranici tjedanbraka.org mogu se naći gradovi u Hrvatskoj i događaji koji će obilježiti ovu inicijativu. Inicijativu tjedna braka podržava i udruga Smirna iz Belišća, koja u subotu 11. veljače organizira video seminar za bračne parove na temu umijeće bračnog odnosa. Seminar će se održati u prostorijama udruge u Belišću, Kralja Tomislava 36 s početkom u 19 sati. Kontakt telefon za prijave je 091 48 88 202 i svi su dobro došli. Za kraj recite nam još ima li neki recept
kako sačuvati dobar brak i poruka našim slušateljima. Kao i za svaki dobar odnos, pa tako i za brak, kažu da su najvažnije 3 stvari, a to su komunikacija, komunikacija i komunikacija. Slušali ste peticu HRV-a.